Zašto ljudi uvijek traže probleme i nikad neće prestati? Zašto kad nema problema oni ih izmisle ili kad nema velikih problema od malih naprave velike? Koncentrirajte se malo i ostanite sa mnom do kraja. Pokazat ću vam kako smo to dokazali i vjerojatno zašto je to tako. To je dokazano preko jednog od najljepših psiholoških eksperimenata napravljenih na Harvardu, u kojem su istraživači u nekoliko koraka od ljudi zahtijevali da rade različite eksperimente. Najprije su im dali zadatak da u jednoj matrici ljubičastih i plavih točaka različitih nijansi zaokruže plave točkice. I ljudi su zaokruživali i tražili plave. Malo pomalo su istraživači mijenjali eksperiment i u toj matrici ljubičastih i plavih točaka smanjivali broj plavih, da bi na kraju praktički ostalo bez iti jedne plave točkice, a ljudi su svejedno tražili i zaokruživali plave. Drugi sličan eksperiment je eksperiment u kojem su istraživači ljudima dali matricu smiješećih i prijetećih lica. Tražili su od njih da zaokruže prijeteća. I kako je vrijeme odmicalo, mijenjali su tu matricu i smanjivali broj prijetećih lica da praktički na kraju nije ostalo niti jedno prijeteće, a ljudi su svejedno zaokruživali prijeteća lica, iako ne postoje. Treći dio eksperimenta je bio onaj u kojem su ljudima dali prijedloge za istraživanja koji su bili etička i neetička i tražili od njih da prepoznaju ona koja su neetička. I malo pomalo u zadnjem eksperimentu dali su im sve prijedloge koji su bili etični, a oni su svejedno pronašli neke koji nisu etični. Nakon još nekoliko sličnih eksperimenata, zaključak je da se naša percepcija problema mijenja tijekom vremena i ovisi o onome što se događalo prije. I zaključak je sljedeći. Ljudi nikad neće prestati tražiti probleme. Ako nema problema, mi ćemo ih izmisliti, a ako nema velikih problema, mi ćemo od malih napraviti velike. A zašto je to tako? Vjerojatno razlog u našoj evolucijskoj prošlosti. Mi smo nasljednici onih bića koji su tražili i rješavali probleme, a oni koji to nisu radili nemaju svoje nasljednike.